i ove godine imati najbolji bočni grad u Dalmaciji. Još jednom čestitke svima i želim vam ugodnu zabavu. Ja bih isto tako čestitao svima i zahvalio se po najviše mojoj gospođi Zinki koja na ovaj projektu radi od 7. mjeseca, koja je sve ovo osmislila i iznajmirala. Zahvaljujem gospodinu Juri Prkano koji je ovo podržao svim srcem, gospođi Hlovek i društvoj zajednici. Najveća zahvala gospodinu Brki Babiću i njegovim djelatnicima koji su radili danoćno kada je trebalo i ranije noći. I velika zahvala komunalnom pogonu i djelatnicima grada Makarske.